Pozdrav, dečki! Jeste li spremni za najveći obračun u povijesti? Dobro, nije igre gladi, ali ipak prilično epski. Danas u areni hrana svih veličina i naša neustrašiva trojka. Udobno se smjestite. Bit će vruće, ljepljivo i smiješno. O, kakav uvod. Jane je šokirana mini verzijom. Mike se već osjeća kao kralj srednje klase. I Britney izgleda kao da je upravo osvojila lutriju. Izgleda tako sretno. Obožavam to. Oh, Mike, zašto to radiš? Znaš točno kamo ovo vodi. Ona brani svoju malu poslasticu. I da, upravo je što to radi. Ovo je čarobni žele bombon. Ozbiljno. Dobra stvar usput. Pomalo ti zavidim. Mike, tvoj je red. Nemoj iznevjeriti srednju klasu. To se zove entuzijazam. Stišće ga kao da stvara remek dijelo. Pa naravno, ukusno je. Ja bi to htio probati. Mike, trebao bih biti na tvom mjestu. Ovo je tako dobro. Pogledaj ga. Pokušavaj iscijediti svaku zadnju kap. A ja bih to radio. Zakon ljepljivih ruku je na snazi. Znao sam. Boca je sada dio frizure. Jan, ostani jaka. Izgleda da ćeš morati hodati okolo ovako zauvijek. Ups, misija je obavljena s nekim nuspojavama. Ali hej, on to popravlja. On je heroj, čak i ako je vrlo nespretan. Kriza je izbjegnuta. Tim je spašen, ali da, Jane je u pravu. Mike, definitivno te držimo na oku. Hajde, Mike, vrijeme je za mjekuriće. Eto, Jane se nasmijala i smirila. Red prelazi na prvaka s divovskom bocom. Britney je u nevolji! Nema dovoljno snage, nema dovoljno visine. Boks i borilačke vještine također ne pomažu. Ne. Neočekivan taktički potez, smrdljiv, ali učinkovit. Oprosti, Britney, ali to je bilo pomalo gadno. Britney, jesi li smislila nešto? Koga zoveš s tim lukavim osmijehom? Što je to za buka? Odakle dolazi taj vjetar? Što? Helikopter? Ozbiljno? Britney, ti si genijalna. Ovo je briljantno i potpuno ludo. Volim kako razmišlja izvan okvira. Ovo je nevjerojatno. Upravo si podigla ovaj izazov na potpuno novu razinu. Doslovno. Wow, to je pravi tuš od želea. Britney, kako se osjećaš? Izgleda bolje nego itko. Pa, nikad ne znaš dok ne probaš. Pa, pretpostavljam da ne bih želio biti na tvom mjestu, a ni Mike. I prelazimo na sljedeći krug. U redu, izgleda da se povijest ponavlja. Jane je zbunjena mikroskopskim Pringlesima. Mike se zabavlja, a Britney, ta limenka je viša od nje. Tako je sretna, iskreno, i ja sam sretan zbog nje. A ti, Jane, nema potrebe biti ljubomorna. Jadna Jane. Da, opet, najmanje pakiranje. Ali hej, unutra su još uvijek čokoladni Pringles. Što? Samo jedan? To nije dovoljno. Možda ima još, ne? Jedan čips je u osnovi samo mamac za okus. Ipak, uživa u svakoj mrvici. A sada, Mike, pokaži nam što srednja konzerva može učiniti. Da, izgledaju ukusno. Pogledaj ga kako uživa u njima. Potpuno ga razumijem. Britney gleda gladnim očima. Osjeća se napetost. Pa. Što je ovo? Ruka mu je zapela, Mike. Stvarno si magnet za nezgodne situacije. Prvo kosa, sada limenka. Cure, trebamo pomoć ovdje. Spasimo ga. On je jedan od nas. To je grubo, Jane. Nije najbolja opcija. Imaj malo milosti prema Majku. Hajde, samo nastavi vuć. Hajde, učini to. Uspjelo je. A što je sada s čipsom? Lukav potez. Jane, nikad ne propuštaš priliku. A vi ste urnebesni. Mike, hajde, nemoj se ljutiti. Jane jednostavno nije mogla odoljeti. Niti ne bi mogao. Ali sada je Britney na redu i ima cijelu planinu Pringlesa. Britney, koji je tvoj potez ovaj put? Opet zoveš helikopter. Pa, to je neka strategija. Cijela planina velika kao i sama Britney. Britney, možda ćeš se sjetiti svojih prijatelja i podijeliti?
Ne, ova pohlepna djevojka jede sve sama. Do posljednje mrvice. Britney! Smiri se! Puknut ćeš ako sve to pojedeš sama. I što sada planiraš? I zašto ti treba ova vaza? Zanima me što pokušava napraviti. Jesi li spreman za snimanje akcijskog filma? Zašto to radiš? Zašto si zdrobila sve čipsove? Mislim da sada shvaćam. Želi ih sve staviti u vazu i sakriti od svojih prijatelja. To je previše pohlepno. Ne! Pogledajte! Dečki, odmaknite se! Što ona radi? Ona topi čips u čokoladnoj fontani. To je nevjerojatno genijalno i zadivljen sam njezinom kreativnošću, a iskreno, i njezinom pohlepom. Pa što je sljedeće, Britney? Hoćeš li to opet preliti preko glave? Slamčaste naočale, elegantne i funkcionalne. Ona je pravi inženjer užitka. Možda ćeš to konačno podijeliti s prijateljima, ha? Yummy. Samo malo. Hajde, molim te. Ne, odbijeno. Pa dobro, pošteno. To je njezin trofej. Ako lijepo ne uspije, idemo na teži način. Dok zatvaraš oči u čistom blaženstvu, vrijeme je za akciju. Dobar potez, dečki, sjajna ideja. Stvarno sam ponosan na tebe. Uvijek bi trebao kazniti pohlepne prijatelje. Dečki, mislim da ste uhvaćeni. Britney, što sad? Hej, nemoj se ljutiti. Kako itko može odoljeti nečemu ovako ukusnom? Vidiš, ipak su prijatelji. Možete se šaliti i dijeliti. Također. Wow, kakva mala Maltesers kocka. Slatka je i definitivno super ukusna. Mike izgleda jako sretno. Ne, to je kocka. Sretnik. Britney, zašto taj izraz lica? Što nije u redu? Da, Jane se osvećuje. Čekala je ovaj trenutak i potpuno ga zaslužuje. Britney je kraljica pozitivnosti. Čak i ovako mala kocka je čini sretnom. I kao bonus, iznenađenje, gumeni medvjedić unutra. Zelen je i tako sladak. Ona to toliko uživa. Ja to jednostavno volim. A sada, vrijeme je za sam kocku. Uživaj, Britney. Volio bih da sam sada na tvom mjestu. Da, to je super dobro. A sada je red na Majkea. Kocka je ovako velika, teško je reći odakle uopće početi. Napunjeno je Skittlesima. Obožavam Skittles. Moj apsolutno najdraži slatkiš. Iskreno, Mike, ovdje ima dovoljno za tebe i prijatelja, ali dijeljenje očito nije u planu. Mike, ti si kao usisavač sada. Genijalnost, lijenosti i učinkovitosti. A što je s kutijom? Hej, čekaj, zašto si to razbio? Jedeš li i kroz slamku? No. Ne? Shvaćam! To je čokoladni nogomet, a tvoja usta su gol! Mike, službeno si svjetski prvak u čoko nogometu. Hajde, Jane, tvoj red. Što ćeš učiniti? Da, nema šanse da ovo napraviš bez alata. Tako je teško. I hej, prijatelji bi mogli učiniti više od samog gledanja. Mogli bi zapravo pomoći. Jan, to izgleda kao škrinja s blagom. Škrinja puna vrlo ukusnih blaga. Zbilja pokušavaš sve pojesti? Pa sve više nije opcija. Prijatelji pomažu koliko mogu. Volio bih da sam na njihovom mjestu. I dobro im ide. Možda ti i ja mogu pomoći. To je snaga gravitacije koja vuče prema slatkišima. Jane, što si očekivao? Što? Nismo ništa jeli. Molim te. Ali Jane im oprašta i svejedno dijeli. To je preokret u priči. To je pravo prijateljstvo. Svi su sretni. Svi imaju marshmallow. To je savršeno. Britney dobiva kolačić na štapiću. I opet najmanji. Tako je sladak i stvarno lijep. Što je s ostalima?
Mike je zadovoljan svojim srednjim cake popom, dok ne vidi Jane ogromni. Jane je opet na vrhu i jedva čeka početi, ali Mike pokušava održati redoslijed. Kakav kvaritelj zabave. Britney pojede svoju u samo jednom zalogaju. Ukusno, ali maleno je zapravo slogan sve njene mini hrane danas. Ko je sljedeći? Jane žuri unutra, ali Mike ostaje na svom mjestu. Čekao je zauvijek i pronašao je dugu unutra. I naravno, super je lijepa i vrlo ukusna. Pogledaj, Jane više ne može čekati. Njezin je red. O, miriše tako dobro. Ali, ne! Neće se pomaknuti. Preteško je. To je ironično. Ogromna sreća koju jednostavno ne možeš podići. Ali Jane uvijek ima plan B. Jane, odakle ti ta pila? I kada si naučila tako dobro je koristiti, bravo! Pogledaj, stvarno je uspjela. Izgleda apsolutno nevjerojatno. Uživaj, Jane, zaslužila si to. Pop, ovo je tako ukusno. Britney je aktivirala moć šteneta. Što kažeš, Jane? Da, velikodušnost pobjeđuje. Svi su sretni, svi žvaču. Jane je prava kraljica dijeljenja. To je savršen završetak. Što misliš? Još uvijek nisam mogao odabrati favorita. Sva tri su nevjerojatne. Koji ti se najviše svidio? Recite nam u komentarima i ostavite like na video za sve ove tople i smiješne trenutke.